poštovani gledatelji, dobra vam večer. Još nije poznato tko će biti novi gradonačelnik grada Opatije. U drugi krug, 30. svibnja, idu SDP-ov Fernando Kirigin i aktualni gradonačelnik Opatije, nezavisni Ivo Dujmić, koji je osvojio otprilike 8% više glasova od svog protukandidata. Večerašnji gost upravo je gospodin Dujmić. Dobro vam večer. Dobro večer. Evo mislim gospodine Dujmić, da vas ne trebamo posebno predstavljati opaticima, ali i široj okolici vrlo ste dobro poznati. Evo niste koji je vaš treći mandat, pa možemo li malo evo rezimirati koji su to bili vaši ključni projekti i uspjesi? Ako se okrenem unatrag i pogledam što smo sve učili, onda sam više nego zadovoljan. Sagradili smo sve one infrastrukturne objekte koji su u godinama nedostajale gradu Opatiji to je e, Višnamenska sportska dvorana Marino Cvetković, kulturni centar Žrve, 48 poslovih stanova. E, rekonstruirali smo i modernizirali opatijsku tržnicu i izgradili dva dječja vrtića. Jedan u centru opatije i eto e, nedavno drugi u centru Veprinca. Ali ono što moram napomenuti to su najveći infrastrukturni projekti, ali mi smo gradili na cijelom području grada Opatije. Nema niti jednog mjesta odbora gdje i nešto nismo napravili. To je jako važno za život građana. Ali najvažnije što smo mi obranili pravnom bitkom dionice Liburne i hotela i danas je Opatija zajedno sa ostalim jedinicama lokalne samouprave vlasnik 25% plus jedna dionice. Evo, sve ovo što ste naveli, mislim da je išlo u prilog evo, nekim istraživanjima koje pokazuju da je kvaliteta života u opatiji na vrlo visokoj razini. Pa evo, što biste još pridodali tome? U stvari, kako ste uspjeli evo, postići takve zavidne rezultate? Pa, apsolutno. Evo, po svim pokazateljima opatija je uvijek u prvih top 10 gradova po kvaliteti života u Hrvatskoj i odmah na početku mandata ja sam rekao građanima i obećao sam bolji i kvalitetniji život i to smo učinili mi smo se okrenuli mladim obiteljima ono što je najvažnije danas sva opatijska djeca su upisana u, u dječjem vrtiću ali najvažnije je pronad, pronatalitetna politika mi smo za svako novoročno dijete osigurali poticaj od 10.000 kuna i onda 5.000 kuna više za svako sljedeće. A isto oni roditelji koji imaju dvoje djece ne plaćaju dječji vrtić. Tako da danas u opati imamo negdje 50% djece koji ne plaćaju dječji vrtić. Ali nismo stali samo tu jako važno je bilo pomoć starim osobama. Prema tome imali smo senzus do 3000 kuna mirovine. Mi smo dali božitnicu, uskršnicu i dopunsko zdravstveno osiguranje. Sve smo to financijski podmirivali, ali u sljedećoj godini dižemo taj senzus. Želimo dignuti do 4000 kuna. Prema tome svi oni umirovljenici koji imaju mirovinu manju od 4000 kuna dobit će te financijske poticaje, ali ne samo oni. Tu smo uključili i one starije osobe koji, nažalost, su stariji od 65 godina, a tokom ratnog vijeka nisu stigli do mirovine. Prema tome bit će uključeni i oni. Ali nismo zaboravili za gospodarstvo. Veliki poticaj za zapošljavanje, samo zapošljavanje, otvaranje obrta, pogotovo OPG-a, jer naše zaliđe je bogato sa zelenim površinama koje su nažalost bile zapuštene, potičemo da rade i da svoje proizvode plasiraju u patijske hotele. Evo, sve ovo što ste naveli, sve ovo što je ostvareno u pati, kao što ste tijekom kampanje isticali, nastavit će se i dalje. Evo, što još možete ponuditi opaticima evo i svima onima koje pozivamo da izađu 30. svibnja na izbore? Ma, apsolutno. Ne samo to. Mi smo evo, u ovom mom programu gdje nudimo još bolji i još kvalitetni život za sve dobne skupine građana grada Opatije. I ono što je najvažnije, to su roditelji sa djecom. Mi nudimo da sva djeca budu upisana u dječji vrtić i u jaslice i sva djeca će imati besplatni dječji vrtić i jaslice isto tako mi smo turistička destinacija zato je jako važno da oni rano uče strani jezik prema tome učenje stranog jezika besplatno kada krenu u osnovnu školu u osnovnoj školi će biti besplatne marinde besplatno produženi borak od prvog do četvrtog razreda. Ja bih to figurativno rekao, osigurali smo roditeljima da vodimo brigu za djecu od početka rođenja pa do fakulteta. S obzirom da ih dijamo sa učbenicima, bilježnicama i isto tako osiguravamo besplatni javni prijevoz na cijelom području primorsko Hrvatske županije. Evo, s obzirom da se cijela Hrvatska suočava sa iseljavanjem, pogotovo mladih ljudi, mladih obitelji, mislite li da će te mjere e, uspjeti, e, možda privući nove, a i zadržati e, opatice Absolutno. u opatiji? Ukoliko primijenimo ove mjere, nema niti jedan grad u Republici Hrvatskoj koji ima bolje mjere i bolje uvjete koje nudi upravo tim mladim ljudima, a nemojmo zaboraviti da su predvidjeli izgradnju socijskih stanova za nove mlade obitelji, anketa je napravljena i eto uskoro očekujemo raspisivanje zainteresiranih za, za taj natječaj. Naravno pritom ne smijemo zaboraviti niti ove naše najstarije sugrađane. Su Evo takvih je u biti jako mnogo u našoj županiji. Kakvi su to programi namijenjeni poboljšanju kvalitete starije osobe su nam najvažnije. I prije smo dali velike potpore, a sad sam rekao da dajemo velike potpore i svi oni umirovljenici koji imaju mirovinu do 4000 kuna dobit će financijske bonove od 1840 kuna godišnje. U tu mjeru uključujemo i sve one koje nisu do sada imali pravo na ostvarenje mirovine. Ali ne samo to. S obzirom danas da je velika potreba za dnevni boravak za umirovljenike, mi ćemo prinamijeniti zgradu male vološanske škole, uredit ćemo je i tu će biti dnevni boravak za umirovljenike. Imaće je 11-satni program i svu zdravstvenu skrb koja je potrebna, eto i o tome vodimo računa. Evo, kada je riječ o nekakvim kapitalnim projektima, što imate tu u planu? ovo je jako mnogo. Opatija neće zaustaviti sa, sa kapitalnim e, projektima. U je potrebno izgraditi par garaža. Odmah ćemo raspisati natječaj na početku mandata, novi modeli financiranja, gradimo graže Černikovica, Tržnica i ona Gorovo i ona što je najvažnije na Slatini, ali na Slatini moramo napraviti jedan natječaj, usaglasiti ono što građani žele, a to je jako važno jer sam ja rekao da neću odlučivati sam, biti će e-opatija. Znači svi građani će biti konzultirani kad su veliki infrastrukturni objekti da će svoje mišljenje i to će biti moja snaga u Gradskom vijeću da prezentiram želje građana grada Opatije. Evo vrlo ambiciozni planovi no evo znamo da je pandemija korona virusa sigurno utjecala i na proračun grada Opatije. Evo, je li bilo u stvari poteškoća i što mislite kako će se u stvari svi ti projekti u budućnosti realizirati? Apsolutno, bilo je puno problema, ali mi smo na vreme intervenirali, stabilizirali proračun i eto, ostvarili smo čak i pozitivni rezultat 9,5 milijuna kuna. Ali ne samo to, nego ova pandemija je stvorila velike probleme gospodarstvu zbog toga smo mi sa raznim mjerama odmah financijski intervenirali oslobodili davanja gospodarstva kako bi mogli dočekati bolje dane ali smo razmišljali da su tu i građani pogođeni prema tome dao sam prijedlog gradsko vijeće je usvojilo da ukinemo prirez prirez od 7,5% da pomognemo građanima da prebrode ova teška vremena prema tome ite, kako smo vodili računa o tome evo prvi krug je iza vas evo kako biste e, ocijenili e, kampanju pozitivno ja sam u koaliciji sa građanima građani su moja snaga oni me daju podršku i vidite da sam dobio oko 400 glasova više od mog protukandidata i nažalost opet se vraćamo na ono što je nekad bilo da se stranke udružuju ali ja imam građane. Prema tome pozvaću građane ponovo da idemo u izbore i da daju meni glas. Jer ja radim za građane, meni su ljudi bitni. Evo, posljednjih dana možemo u medijima čitati o, o temi eh, okućnica. Naime, vaš protukandidat vam evo, spočitava to da u stvari vi opaticima želite oduzeti njihove okućnice, pa evo u o čemu se tu radi? Gledajte, da to komentiram, to je stvarno čudno. Jer ovakav kandidat koji želi biti gradonačelnik grada da opate, optuživati sve službe grada, optuživati katastarsku upravu, optuživati sud koji to sve provode. Normalno da sada kad za svoj izbori služi se uznemiravanje građane, širi dezinformacije. Ništa toga nije istinito. Mi smo do sada proveli katastarsku izmeru, tri katastarske općine i nikako problema ne bilo. Tako se radi i u četvrtoj. Međutim, sad su izbori, eto, izbunjuje građane. Odgovorno tvrdim građanima grada Opatije, grad ništa ne uzima, ali to je jako ružno i neodgovorno kad napadate vredne djelatnike tih službi koji provode zakon. I kakva će bi to bio gradonačelniku, eto ide tim putem da će nešto vratiti, ništa se ne može vratiti ono što je upisano u zemljišne knjige i kad sud jednom presudi. Evo također još jedna da kažemo optužba uh, vašeg protivnika i tada usrđelite betonizirati opatiju. Opet izbori i šta da kažem, odgovornost prebacena na drugoga. 12 godina SDP, a on vodi SDP, je u vrhu. Zna se ko donosi planove. Ko donosi planove? Gradsko vijeće. E, moj protukandidat je četiri godine na čelu odbora za prostorno planiranje i svi članovi, skoro svi, su upravo iz njegove stranke. Ja iz moje e, liste nisam imao niti jednog člana. Prema tome, u njegovim rukama je bilo sukno i škare. Ali da kako? Kad su izbori, onda je najlakše optužiti druga i prebaciti. Ali ne možete građane ipak dovesti u zabludu. Građani znaju proceduru ko donosi prostorne planove i konkretna odgovornost je na njom. Evo, spomenimo se još i ove liste za uh, vijeće. Evo, i tu ste također osvojili uh, za sada uh, veći broj uh, glasova od svog protukandidata moram reći da je najveće zadovoljstvo da su građani prepoznali rad svoga gradonačelnika trud kompetentnost i dali mu povjerenje nažalost u vijeću vidimo da se stranke ujedinjuju dogovaraju i zapravo vraća se ono što sam ja već naučio prije četiri godine kohabitacija gdje se svi udruže protiv jednoga ali to meni nije problem. Moja snaga su građani. Ja sam u kolici s građanima i još jedan put kažem. Koristit ću e-opatiju gdje ću pitati građane kad oni kažu što žele, onda ću to prezentirati gradskom vijeću i bit će teško odbiti evo takav prijedlog. Evo dakle, pred vama je još nekoliko dana borbe, bitke za četvrti mandat. Pa evo, možda na kraju da se obratite i vašim opaticima, vašim biračima. Drage opatike i opatici, ja sam u koaliciji s vama. Vi ste moja snaga. Izađite 30. svipnja na izbore, potvrdite svoj glas za stabilnu razvojnu opatiju i vi birate gradonačelnika i birate budućnost vaš i vaše djece, ali isto tako i razvoj grada opatije. I zaokružite listu brojeda. Gospodine Dujmiću, hvala vam lijepa. Ovo. Hvala vam. Poštovani gledatelji, toliko od nas večeras. S nama je bio aktualni gradonačelnik Opatije i kandidat za još jedan mandat gradonačelnika Grada Opatije, gospodin Ivo Dujmić. Doviđenja.